Svoju političku aktivnost u svojstvu predsjednice organizacije grada Vukovara temeljit ću na aktivnom radu. Trebamo se suočiti sa svim izazovima današnjice. Trebamo vratiti dostojanstvo i nadu građana grada Vukovara i privući mlade generacije i pomoći budućim generacijama da žive u sretnom i boljem okružju. Došlo je vrijeme kada više ne smijemo dopustiti da budemo oni pored koji će život prolaziti, koji će stajati sa strane i koji će dopustiti da netko drugi odlučuje umjesto nas. Moramo imati viziju, moramo stati uspravno, moramo započeti prvi korak i moramo tu našu viziju ostvariti kako bismo postigli zajednički cilj, a to je dobrobit i blagostanje građana. Pokretač našeg rada mora biti znanost i stručnost, a rad mora biti stalan i kontinuiran. Želimo povećati iskoristivost obnovljivih izvora energije, želimo se usmjeriti na kvalitetno i maksimalno povlačenje sredstava iz europskih fondova. Poticat ćemo i pomagati razvoj poljoprivrede. Brinuti se o očuvanju kulturne baštine i poticanju raznolikosti, stvoriti infrastrukturalne temelje rasta kao pretpostavku za otvaranje novih radnih mjesta, a našom stručnom pomoći i spremnosti na suradnju bit ćemo na raspolaganju građanima i organizacijama civilnog društva. Djelovat ćemo na poboljšanju uvjeta života građana kroz grad u područjima poslova koji su u samoupravnom djelokrugu grada, ali također ćemo razvijati i suradnju sa drugim gradovima i institucijama na državnoj razini. Ono što nam je cilj da potičemo rast i razvoj kulturnog, etnogastronomskog, športsko-rekreativnog, avanturističkog, edukacijskog i nautičnog turizma. I tu moramo biti učinkoviti, moramo biti održivi, jer jedino na takav način možemo pružiti bolji život našim budućim generacijama. Ono što